Današnji gost upitnika je Haris Alihodžić, čovjek koji je svoj život posvetio željezničaru i za koga možemo reći da istovremeno i dijete i vojnik plavi sa Grbavice. Nekada kapiten, a danas team menadžer ekipe željezničara. Gospodine Alihodžiću, dobrodošli u 1921 TV upitnik. Za početak, možete li nam reći koja je uloga menadžera prvog tima, njegove svakodnevne obaveze i koji su to problemi s kojima se susrećete u svom radu? Pa ovo je za tim menadžera, recimo konkretno u ovom smislu, za mene je da svakodnevno, znači, dođem na stadion oko 9:30, da sam tu prisutan kao jedna spona između stručnog štaba, direktora kluba i predsjednika, da učinimo našim igračima, stručnom štabu, najbolje uslove što mogu imati, a to je svakako da su igrači smješteni u jednim luksuznim stanovima, da imaju hranu dobro, da treniraju na najboljim terenima kao što i jesu u našem fudbalskom klubu Željezničar trenutno, gdje imamo pomoćni glavni teren na raspolaganju u samom centru grada. Oko svih tih stvari, recimo oko putovanja, karantina, dakle sve je to vezano usko za moj posao. Gledajući sadašnje perspektive, koje su razlike u fudbalu u Bosni i Hercegovini danas i u vrijeme kada ste vi bili fudbaler? Pa dobro, s obzirom da sam igrao i prije rata, 4,5 godine, i poslije rata, 6-7 godina, i sad ogromne su razlike. Ako ćemo gledati prije rata, su uslovi, recimo Jugoslovenska liga je bila sigurno među 5 liga, 6 po kvalitetu, imali su svi terene fantastične, velika četvorka je bila, tu su normalno odmah iza njih je bio i fudbalski klub Željezničar koji je bio šampion bivše Jugoslavije. Poslije rata samoga, znači kad sam se ja vratio iz inostranstva gdje sam igrao 7 godina, ekipe su bile, ono što se kaže, možemo slobodno reći, bilo je različitih kvaliteta. U to vrijeme je bilo igrača koji su bili te prije ratne škole, recimo konkretno u Željezničaru, i ti igrači su iznijeli cijeli teret u osvajanju mnogobrojnih titula i osvajanju kupa i superkupova, dok sad možemo reći također da recimo u trenutnom fudbalskom klubu Željezničar ovi igrači su jako dobri igrači, igrači koji znaju šta hoće, kvalitetni igrači, dobro plaćeni igrači i igrači koji imaju fantastične uslove na Grbavici. Dosta su utakmica odigrali u dresu Željezničara, preko 250, i postigli veoma veliki broj golova. Da li se sjećate možda svog prvog nastupa za seniorski tim? Kada je to bilo? Protiv koga? I možete li nam navesti neke od tadašnjih suigrača? Pa kako da ne, uvijek se morate sjećati debija za svoj voljeni klub i kao dijete ili tako je. To je bilo davne 87. 88. godine na Banjici protiv Rada. Igrao sam tad štopera, a centarfor je bio Miloš Drizić, poznati igrač iz Crvene zvijezde koji je prešao te godine u Rad. Što se tiče sa igrača, tu svakako moramo izdvojiti kapitena Dragana Škrbu. Onda pored njega tu su bili moji vršnjaci, Rahmetli Suad Katana, Milan Pavlović, Nikolić Siniša, mnogobrojni ti igrači iz moje generacije. Pored njih možemo izdvojiti od boljih igrača koji su dolazili u Željezničar, i bili su ti reprezentativci koji sam ja igrao s njima, to su bili Radmilo Mihajlović, recimo konkretno igrao sam sa jednim Komšićem, Bahtićem, Nikićem. Igrao sam, znači moji prvi koraci koji su bili na Grbavici, ja sam bio sa tim tako starijim iskusnim igračima. Već sam rekao da ste postigli nekoliko vrlo bitnih golova tokom igranja u Želji. Da li postoji neki koji vam je najdraži i zašto? Pa svakako da je moj najdraži gol u finalu kupa protiv fudbalskog kluba Sarajevo. Pobjedili smo utakmicu sa 3-2. Stadion je bio pun, ispunjen do posljednjeg mjesta, jer smo mi slavili titulu 2 dana prije toga i svi su očekivali da će Željezničar igrati onako umorno, tmurno i nikako, i svi su očekivali da će fudbalski klub Sarajevo osvojiti kup. Međutim, mi smo odigrali strašnu jednu utakmicu pred punim tribinama i tu sam postigao 2 odlučujuća gola i slavili smo, dakle, duplu krunu. San svakog igrača je dres reprezentaciji. Vi ste u svojoj impresivnoj igračkoj karijeri ostvarili taj san. Da li se sjećate u kojoj ste utakmici debitovali za reprezentaciju i koji ste broj nosili? Pa sjećam se, svakako da sjećam. San svakog igrača je normalno odigrati i jednu, barem 2 utakmice u reprezentativnom dresu. To se meni ostvarilo. Debitovao sam protiv svjetskog prvaka ekipe Njemačke na Koševu. To je bilo davne 2001. godine i mislim da sam nosio broj 13.
Koji je vaš omiljeni igrač Želje ikada? Pa gledajte, to pitanje je jako teško odgovoriti. Međutim, evo sad ću vam reći iskreno, ja sam igrao znači prije rata 5 godina, posle rata jedno 7 godina, dakle 12 godina profesionalno u fudbalskom klubu Željezničar, promijenio sam mnogo tih igrača. Međutim, izdvojio bi sigurno, evo to mogu vam sa sigurnošću reći, igrača koji je proveo poslije rata sa mnom 7 godina igrajući u tandemu, a to je svakako današnji šef stručnog štaba Edis Mulalić, igrač koji je, ono što se kaže, zajedno smo spavali, zajedno smo igrali, zajedno smo jeli. Dakle, proveli smo tih 7 godina, odigrali smo sigurno preko 200-250 utakmica zajedno, donijeli smo 6-7 trofeja na Grbavicu i svakako da je on došao na to prvo mjesto, a ne mogu da ne spomenem svakako ni Biščevića, Đelaludina Muharemovića, Kunića, sve te ostale igrače koje sam ja igrao, međutim, sa njim sam igrao jedino 7 godina zajedno. Ovi svi su odlazili u inostranstvo, igrali, vraćali se, ali s njim sam odigrao upravo tih 7 godina gdje smo uspjeli, siguran sam, skupiti tih nekih 202 do 220 utakmica za tih 7 godina. Upravo sljedeće pitanje se veže za Edisa Mulalića. Kao što ste rekli, igrali ste dugo vremena zajedno u odbrani. Koliko vam taj period trenutno pomaže u vašem svakodnevnom poslu s obzirom na funkciju koju trenutno obnašate? Pa gledajte, to je sve usko vezano. Znači, kao igrači zajedno 7-8 godina, dakle evo sad smo već tu skupa, u omladinskom pogonu smo proveli 4-5 godina, evo sad smo proveli 3-4 godine, dakle cijeli taj posljeratni period smo zajedno. Sigurno da se dobro slažemo, a naravno da ja kao taj tim menadžer mogu reći sigurno da je to jedan mladi trener, trener budućnosti, trener koji razmišlja, sigurno sam 2-3 godine unaprijed, trener koji ima jednu njemačku disciplinu i trener koji je igrao na kraju krajeva u Njemačkoj, sigurno vam mogu reći da je to, ne mogu reći sad sa sigurnošću da je najkvalitetniji trener u našoj ligi, nikad ne postoji, međutim jako, jako velika jedna pozitivna stvar, jedna velika sigurno trenerska karijera je pred njim. Vaša porodica je vezana za Željezničar. Jeste li ikad tokom svoje igračke karijere dobili ponudu za prelazak u redove komšija sa Koševa? Pa dobro, evo ja ću vam reći iskreno, znači dobio sam ponudu sa Koševa kad sam izlazio iz juniora. Dobro, to je bila recimo davna 85. 6. godina. Bio sam pozvan od strane bivšeg direktora Sarajeva Svetozara Vujovića i generalnog sekretara Merdanovića Nijaza. I bio sam u prostorijama kluba, naravno, nismo se dogovorili, ja sam tu ostao svakako u klubu Željezničar, oni su mene vjerovatno zvonili tu na jedne pregovore da vidimo da li sam ja voljan prijeći u komšijski klub, međutim, svakako da sam ostao u svom voljenom klubu gdje sam od 74. godine, dakle, proveo sam tu 42 godine u ovom klubu do dana danas. Da li postoji trenutak tokom igračke karijere u Želji kojeg ćete vječno pamtiti? Pa igrački trenuci u Željezničaru svakako je prva titula. Znači, to je bio 13. juni, nezaboravni, gdje smo onako spontano posle utakmice svi zajedno otišli pred vječnu vatru i tamo je bilo preko 50.000 ljudi. To je nezaboravno bilo i spontano i to je, mogu sa sigurnošću reći, jedina titula proslavljena ispred vječne vatre, onako spontano i najbolja, mogu vam sigurno reći, posle te naše prve, onda su svi krenuli vječna vatra. Dakle, to je taj trenutak koji se nikad neće zaboraviti, vjerujte, svaki put se naježim kad se sjetim toga i imam taj CD i DVD, pogledam ga ovako s vremena na vrijeme da se to ne zaboravi. Moj san se ispunio, kad vam kažem, znači daleke 74. sam počeo na Grbavici, igrao sam uspješno u inostranstvu 7 godina, vratio se u voljeni klub, odigrao još 6-7 godina neplaniranih jer sam mislio da odigram godinu, dvije, međutim svakako dobri rezultati i navijači su me ostavili tih 7 godina, postao reprezentativac iz fudbalskog kluba Željezničar, dakle fudbalski klub Željezničar mi je sedao. S obzirom da ste igrali na poziciji stopera, koji je to protivnički napadač prema kojem ste imali najviše uvažavanja? Pa sigurno prije rata da su to bili Darko Pančev i Meho Kodro, to su dva centarfora, baš ona vrsna centarfora, na kraju krajeva igrali su u strašno dobrim klubovima. Poslije rata bilo je tih dobrih centarfora, ali ne bi mogao sad izdvojiti neko ime jer je to većinom prolazni. Odigraju možda pola godine, godinu i onda odu negdje. Kažem još jednom, znači 4,5 godine prije ratni su mi ostali onako u sjećanju, ipak to su igrači pakleni koji su igrali recimo za Barcelonu i takve. I za kraj, procentualno gledano, koliko u vašem slučaju vrijedi slogan Željezničar za život cijeli?
Pa koliko vrijedi, to se ne može, to ne može se sigurno procijeniti, to je, tu nema cijene. Evo vidite recimo kako ti navijači znaju da ove naše igrače nagrade sa njihovim dobrim igrama, nadamo se da će i biti u tom narednom periodu. Dakle, još jednom ja se zahvaljujem svim navijačima, zahvaljujem se našoj upravi koja radi ovo što radi, to je ono, kažem vam, igrao sam u mnogim klubovima, u 6-7 klubova u inostranstvu i ovo trenutno što se dešava u fudbalskom klubu Željezničar, to je nevjerovatno. Hvala lijepo. Hvala vam. Ja sam Aleksandar Kosorić, gledajte 192.1 TV.